6 do 11 godina održat će se i ove godine, i to pod pokroviteljstvom Savjeta mladih grada Osijeka, organizaciji Gimnastičkog društva Osijek Žito i Plivačkog kluba Osijek Žito. Tako će djeca imati priliku kvalitetno provesti slobodno vrijeme uz razne aktivnosti, sportskog i kreativnog sadržaja. Naime, tijekom boravka u kampu najmlađi će proći kroz kratku školu plivanja, gdje će u malim homogenim grupama učiti i usavršavati elemente škole plivanja. Tijekom gimnastičke škole djeca će se upoznati sa spravama i rekvizitima koji se koriste u gimnastici, te učiti i usavršavati razne elemente. Prvi termin dječjeg kampa počet će već u ponedjeljak 25. lipnja i trajat će do 29. lipnja, a drugi termin je od 2. do 6. srpnja. Cijena kampa po djetetu za tjedan dana je 150 kuna, a ukoliko se radi o prijavi za više djece, odnosno braće i sestara, cijena je niža za 50 kuna po djetetu. Za sve dodatne informacije, kao i rezervacije mjesta u drugom ljetnom sportskom kampu Osijek 2012. prijaviti se može na broj telefona 091 736 2708.